Lida otvara svoju kuću da na njenom primjeru vidimo patnje stanovnika Mariupolja, uzrokovane ratom. Njena porodica već sedmicama živi bez vode, grijanja, plina i struje. Kao i ostali stanovnici ovog grada, nada se da će riješiti pitanje grijanja, jer prestoji veoma hladna zima. No, na dane momentu što je nabljudaju, učin radu. Želimo da nam ponovo uključe struju. Osim toga, potrebni su nam i plin i grijanje, kako bismo normalno živjeli. Kao što vidite, u kući je hladno zbog niskih temperatura vani, tako da svi, a posebno moja djevojčica, moramo nositi zimsku odjeću kod kuće. U sličnoj situaciji je i ova porodica, čiji krov kuće je uništen tokom bombardovanja. Nadaju se da će ga uskoro popraviti. Ovi radnici se utrkuju s vremenom kako bi ponovno uspostavili grijanje u ovom kvartu prije kraja mjeseca. Vlasti kažu da im je to prioritet prije nego što nastupi zima. No, to je jedan od izazova s kojim će se morati suočiti, kako bi realizovali plan da za manje od 2 godine obnove grad u potpunosti. Naš cilj je da obnovimo toplovodnu mrežu na 21. stambenoj zgradi. Osim toga, planiramo zamjenu oštećenih prozora i vrata na stanovima, kao i popravku krovova. Cilj nam je da taj proces završimo do kraja ovog mjeseca. Ruske vlasti kažu da je 70% grada Mariupolja spremno za zimsku sezonu. Poznato je da je više od 80% kuća uništeno u borbama koje još traju u drugim dijelovima zemlje. Stanovnici Mariupolja pokušavaju zaboraviti kakav užas se dešava u njihovom gradu, koji je razoren u višemjesečnim borbama. Njihov osnovni zahtjev je da im se omoguće uvjeti za prevazilaženje zimske sezone. U suprotnom, 200.000 života moglo bi biti ugroženo. Amin Dargami, Al Jazeera, Mariupol.